Osam dana nakon što je zakon o fiskalizaciji u prometu gotovinom stupio na snagu, inspektori Porezne uprave započinju sa nazorom fiskalnih obveznika. Inspektori Porezne uprave od 8. sjećnja započeli su nadzor obveznika fiskalizacije, stoji pri općenju objavljenom na internet stranicama Porezne uprave Ministarstva financija. Onim obveznicima fiskalizacije koji posluju s gotovinom, a ne izdaju fiskalne račune, Porezna uprava će zapečatiti poslovni prostor i zabraniti daljni rad do oklanjanja nepravilnosti. Oni koji tijekom nadzora otklone nepravilnosti moći će nastaviti s poslovanjem, navodi iz Porezne uprave. Prema službenim podacima Ministarstva financija u razdoblju od 27. prosinca 2012. od 10 sati, kada je Porezna uprava obveznicima fiskalizacije u prvoj fazi omogućila pristup produkcijskoj okolini sustava fiskalizacije, pa do 6. siječnja sustav je zaprimio preko 20 milijuna računa od 11,5 tisuća različitih ojiba porezna uprava naglašava kako od samog početka rada nije bilo nijednog prekida u radu sustava fiskalizacije niti je sustav radio otežano dodaju kako na dnevnoj bazi imaju potpuni uvid u broj zaprimljenih računa broj obveznika fiskalizacije koji ih izdaju te broj poslovnih prostora koji se spajaju na server porezne uprave Podsjetimo, fiskalizacija je vladin oblik borbe protiv sive ekonomije koji predviđa da se svaki račun prije izdavanja ovjeri u poreznoj upravi koja mu dodjeli jedinstveni identifikator računa. On se nakon par trenutaka treba vratiti i tek potom ugostitelj može ispisati račun. Od 1. siječnja obveznici fiskalizacije postali su ugostitelji i srednji veliki poduzetnici. U drugoj fazi fiskalizacije od 1. travnja bit će obuhvaćeni trgovci i slobodna zanimanja, a od 1. srpnja svi ostali obveznici fiskalizacije.